VKV bio bi to Veslački klub Vukovar. Kao što vidite, brižno čuva sjećanja na Domovinski rat. I tu bi nas trebao čekati Stevo Culej, zvani Steve. Pa kaže, mir i blagoslov, znači imat ćemo danas blagoslovljenu emisiju, ali nadam se ne baš previše mirnu. Da je Veslački klub vrlo uspješan, vidi se i po ovoj lijevoj strani. Evo, evo, čuje naš domaćin da smo mi tu nešto došli. Dobar dan. Dobar dan. Dugo se nismo vidjeli. Lijepo je ovdje. Je interesantno. Novo, sređeno, što uredno. U klubu? Snimamo film. Film je pri kraju, montiramo ga sada. Film o? Završno. Film o Borovu selu. Znači, prema knjigi Sjeme zla, autora Mate Rupića, ja sam kao nakladnik i priređivač cjelokupnog materijala i sada sam uspio uz gospodina Pukarića i da napravimo i taj film. Pukarić, sve Pukarić? Pa on je snimatelj, urednik i sve. A čije je to montaža? Design D, šta je to? To je njegov studio. Aha. Tu on... Snika. Dobar dan. Dobar dan. Kaže, uz pomoć gospodina Pukarića radim film. Tako je, tako je. Pozdravljam. Radi se o tome da su svjedoci vremena, dakle, stvarni sudionici u toj akciji po prvi puta, dakle, zapovjednik Martin Matković daje svoju izjavu i svjedočenje vezano za ono što se dogodilo u Borovo selu. S obzirom da nema nigdje dokumenata i njegovih izvješća i izjava koje je on dao 90-ih godina, kad se to dogodilo, nakon 2.5.1991. Tu je u filmu je auto i Ante Nazor, znači ravnatelj memorijalno-dokumentacijskog centra Hrvatske. Tu je Stile Međugorac, djelatnik jedinice posebne namjene Osijek, svjedoka vremena. Tu je doktor Karlić, isto tako koji je vodio djelatnike hitne u Borovo selo 2.5. na izvlačenje naših redarstvenika. Tu sam ja. Imali u filmu nekih tvojih otkrića koje si u onom materijalu koji si nam pokazao u prošloj emisiji? Pa uglavnom u filmu je razjašnjena cjelokupna situacija. Obrađena je dakle i analitički, evo i po karti koja je rađena, sva minutaža koja se i događa se povezuju po prvi puta, znači u jednu cjelinu. Točno se zna gdje je ko bio u kojem trenutku, gdje su bili Vinkovčani do pruge, gdje su bili kroz centar do prve, do San Marina, apoteke, gdje su bili kod ambulantne, ko je bio tu, ko je bio na izlazu na Savulji, JNA raspoređena, sa kojim snagama, koliko transportera, koliko ljudi, gdje su naši osječka jedinica, gdje je bila jedinica iz Vinice, gdje je županjska jedinica, znači sve se zna, gdje je patrolni čamac, to jest nema ga, gdje je trebao biti, znači na Dunavu sprečavati recimo ulaske iz Dalja i iz Srbije preko Skele nije odrađeno. Znači ovo je jedna rašlamba kompletno te neuspjele sačekuše akcije koja je odrađena 2.5. Borovu selu, gdje se vidi ko je šta rekao, u kojem trenutku je šta rekao, tko nije rekao istinu, ko je rekao istinu, dakle, zbog čega su redarstvenici stradali, znači sad ko je zakazao sve se zna o po prvi put, rekonstrukcije. Upravo, bilo je 99%, a sada je i 100%, jer sam otkrio i Laketića Miroslava, kojega nemam u knjigi, već sam ga našao u fragmentima svjedočenja Vice Vukojevića, koji je naravno rekao da je bio jedan djelatnik koji je bio zadužen za sprečavanje upravo tih čamaca da dolaze. On se do sada nigdje ne spominje, ni u kakvom pogovoru, ni u kakvim izvješćima policijskima, niti sudskim, ni ništa, već on je uoči Borova sela, prije Borova sela iz Zagreba, došao u osječku policiju, u postaju i odmah je dobio mjesto do zapovjednika
jedinice posebne namjene, Laketić Miroslav, bivši djelatnik službe državne bezbednosti. Pa jasno. Dakle, koji je već nakon akcije Borovo Sela, već 3.5. pokupio dokumente od osječke policije i odmah je prešao u Borovo Selo i gdje je djelovao do pada Vukovara i sve do mine reintegracije. Pa si ga našao? I nakon mine reintegracije je prešao u BiH, u Srbiju. I dakle, jedan takav čovjek je kod nas bio postavljen za pomoćnika, zapovjednika u Osijek, koji je, zna se zašto su zakasnili, ovoga, tih 15 minuta i tih 15 minuta neulaska Osječke specijalne policije u Borovo Selo u biti je rezultiralo ovoga, ovakim masakrom. Mislim da ću ga još potražiti, da još dođem da mi on. U biti više nemam šta, sve sam našao, nikada je napravljena. Pa imamo dvije verzije, ovoga, ima jedna skraćena nekih 30 minuta, ovoga, što će biti ovoga, prikazano na promociji filma u kazalištu u Vinkovcima 2.5. Mm-hmm. nakon događanja ovoga, i protokola Borovo Selo i nakon mise. Mm-hmm. Imam još jednu širu verziju, ovoga, jer ima puno materijala sam prikupio. Dakle, i šta ćeš sad? Koliko će trajati, kraća, koliko šira? Kraća će biti nekih 30 minuta, pa bit će jedna i od sat i po. Mm-hmm. Ova dakle, kraća će se sad pokazati? Kraća će biti prikazana, da. Ima još i 3D animacija. Ovoga. Ovu kartu radimo u 3D-u, baš smo radili Borovo u tom pogledu, u toj vizualizaciji, tako da smo išli sa točno položajima vozila i otprilike ovaj, ispred mjesne zajednice, što kako se događalo. U svakom slučaju, evo, ovaj, sve se bazira na izjavama, nema komentara nekog ili nekih novinarskih ovaj, interpretacija. Živi svjedoci koji govore, tako je, dokumentaristika, tako je. Će biti to i plakat napravljen koji će... Plakat je, da, radi se plakat. Ovakav, da? Zbog kojega sam upravo na ovome putu da sam napravio i film, knjigu, na radnom mjestu zapovjednika specijalne policije. Dobro, možemo Vinkovci. Malo dalje. ...do žrtava koji će biti povod da Jugoslavenska narodna armija uvede izvanredno stanje i praktično onemogući daljnji smjer prema Hrvatskoj. Pokojni ministar, niti je njegov zamjenik, niti je pokojni Stipan, mm-hmm. niti je, znači, puno ljudi iz toga doba danas nije živo. Ko je to? To je Martin Matković, zapovjednik akcije. Po prvi puta on daje uopće izjavu mm-hmm. ovoga ikome i odlučio se upravo... A gdje ste to snimali ovdje? Martin je sniman u Dubrovniku, prvo sam mu poslao knjigu. Mm-hmm. A ovo je bivši gradonačelnik? Da, on je kao doktor tamo bio. Mm-hmm. Naravno, dečki kad su to čuli su poludili, ko će... Znači, gole izjave bez ikakvih elemenata. Uz grafiku i to, ta kartografija. Nađi stile, ta isto osjećano nađi. Možeš. Aha, mogu naći. Gdje je ono? Evo, radi malo. Ko je to? Stjepan Međugorac iz Osijeka, jedinica specijalne namjene. A ne sjećam ga se. Sjećam se. Upravo on je Ivić je bio zapovjednik. Upravo je on imao sukob sa Laketić Miroslavom. Uh-huh. Laketić Miroslav kad je došao iz Zagreba u osječku policiju, on se je kretao po Boboti uh-huh. u pripremi cijele ove priče je bio to. Sjećam se, zapovjednik je Ivić i ovaj Pongrac je bio njegov zamjenik. Ma u biti Pongrac je vodio sve u Borovu Selu. A Laketić je bio sa Ivićem mm-hmm. kod transportera, mm-hmm. Iza Land Rovera. A transporter je bio naprijed kod farme Lovas i u biti je on i vodio akciju kad je on bio naprijed. Ovoga, da. I činjenica je da je on i primio onu prvu vatru u transporter. Tako da... Da, to su bili oni protuavionac, to bio, jel? Da. Koji je opalio Broving 12.7 mm sa transportera JNA, jer tri transportera su bila raspoređena ovoga, na ulazu u Borovo Selo. I onaj naš plavi je oštećen tamo bio. On je bio 500 metara ispred. Ovoga, sa
gledano s desne strane od dalja i tu su oni... Dobro. Što želiš postići tim filmom? Svojim filmom? Pa isto što i sa knjigom, ali prvenstveno po prvi puta sam uspio dobiti uopće Martina Matkovića da da svoju izjavu, jer nikad je nije ni htio dati nikome, prvo kad je pročitao knjigu, sirovi materijal, pristao je kad je vidio da je unutra u biti obrađeno sve onako kako i treba biti obrađeno, da svaka stranica ima svoj izvor, odakle je izvađena. I to je jedna, sama knjiga je svjedočenje jednog vremena gdje ni jedna izjava nije fingirana nakon 30 godina od događanja, nego je upravo sve izjave onih svjedoka što su dali izjave. Međutim, nekima se današnje izjave ne poklapaju sa onima izjavama koje su dali tada, gdje sam upravo analitikom otkrio tko je zakazao. I dobro, koja se sad to vrijedna saznanja koja bacaju novo svjetlo na tu akciju? U akciju uopće se nije ni trebalo ići. Znači, u akciju uopće nije bilo potrebno da se ide iz razloga što oni nisu ni uopće ni bili u Borovu selu, što se je znala situacija o snagama i o četnicima i da tamo ima koji su tamo, dođeša, upravo to, 1200, imale su se sve informacije, što se je znalo ovoga, a i upravo na samom planu kad se radilo u upadu da je Branko Budić, djelatnik službe državne bezbjednosti, upozorio na snage koje se nalaze tamo i na domaće četnike i na oružanje koje je tamo i da se u akciju ne ide. I na tom sastanku jedini koji su bili protiv su ovoga Branko Budić i... Gdje je održan sastanak uopće? U policijskoj upravi Vukovara. I tu se odlučivalo, hoće li se ići u akciju? Upravo tu se odlučilo da se u akciji ide. Glavni inicijator je bio Josip Rajhl Kir, pokojni, da se u akciju ide, gdje je upravo i napadao ovoga Vinkovačke i načelnika. Da, on je imao zapovjed iz ministarstva da se ide u tu akciju. Zapovjed tada još uopće nije bila izdana i zapovjed nije izdana idite u akciju, nego dobro osmotrite, dobro izvidite situaciju i procijenite da li uopće da se ide u akciju. Međutim, on je imao još nekoga vjerojatnoga od zapovjednika, jer on upravo je Miki Turudiću, koji je bio zamjenik zapovjednika postaje Vukovar, na upit je li Mika Turudić zajedno sa Budićem bio protiv akcije da se ne ide. Jer oni su upravo ovdje iz Vukovara znali sve o Borovu selu, o čemu se radi, ali je dakle upravo inicijator Rajhl Kir svojim nastupom, nastupom kukavice jedne vi Vinkovčani, ako treba, ja idem sam sa osječkom policijom osloboditi svoje policajce. Zašto mu onda toliko trebalo da pošalje svoje specijalne snage da pomognu sa strane dalje? Jer oni su krenuli negdje oko 10. Oni su već ujutro u 6 sati imali uzbunu, već tada, naravno, nakon dojave dvojice policajaca koji su pobjegli. Ovoga, da, ali ja sam ih na semaforu sreo kolonu kako pa ide oko 10. Pa naravno, oni su mogli ući, međutim, neko je upravo tih u faktoru iznenađenja. Zašto se zove faktor iznenađenja? Pa upravo iznenaditi terorista u datome trenutku. Međutim, oni su u Borovu selu, čak i pukovnik Lončar je dan ranije, 1. maja, je znao da će se nešto dogoditi u Borovu selu 2. maja. Dakle, on je već znao ovoga, i tako da je, oni kad su krenuli, priča je već, svi su znali sve, samo oni koji su išli u akciju izgleda da nisu bili upoznati ovoga šta ih čeka tamo. Jer Josip Boljkovac, već smijenjeni ministar, mi je davno u ovoj emisiji rekao, ispričao u detalje kako je došlo do te akcije i de facto zato okrivio svog zamjenika Slavka Degoriciju. Jer je on navodno bio na putu za, ne znam, Split, gdje se s nekim trebao naći na nekim sastancima i Degoricija je preuzeo. Josip Boljkovac malo ne govori istinu. Josip Boljkovac se je nalazio u Novom Vinodolskom na sastanku sa Antonom Tusom. E, tako je.
uz objašnjenje da predsjednik nije znao gdje je on. Pa kakav si ti ministar da ti ideš na sastanak sa Antonom Tusom koji ta, u to vrijeme još nije bio nama na raspolaganju i ti bez znanja svojega vrhovnog zapovjednika odlaziš tamo. Međutim, može ministar objavestiti predsjednika države o svakom sastanku. Međutim, ministar koji je on bio iz prošlog sustava ovoga jedno visoko pozicionirana ovoga osoba, dužnosnik i ministar hrvatske policije i on bi trebao znati da je mogao podnijeti izvješće o Borovu selu, ali ga namjerno nije podnio. Ovo je u biti izvješće za Borovo selo. Mm-hmm. Ova knjiga i ovaj film su izvješće za našem predsjedniku Tuđmanu što mu se dogodilo u Borovo selo. Jer to je propušteno napraviti, to nisu napravili oni koji su trebali. I Hrvatskome saboru su trebali podneti izvješće, a nisu ga napravili. Ovo je po prvi puta, jer ja imam transkripte sa sastanka kod predsjednika Tuđmana. Dakle, ovo je zapisnik sa 7. sjednice Vrhovnog državnog vijeća Republike Hrvatske, održane 8. lipnja 1991. godine. Ove transkripte mi je ostavio pokojni ministar Ivan Vekić nakon svoje smrti, gdje se točno vidi ko je šta rekao u kojem trenutku. Nakon njegove smrti si to dobio? Da. Nakon smrti Ivana Vekića, njegova supruga je... Njegove ostavštine ti je to? To je meni ostavio. Dakle, to što se vidi, Stipe Mesić, kažeš da je riješeno Borovo selo. Josip Boljkovac, ne, molim, ja samo da bacim ovo što je riješeno. Banija je rješena, Karlovac rješen, Kijevo je rješen, opet sve. No, Borovo selo je pri kraju, za dva dana, ja se nadam, tri, dobit ćete izvještaj i vi i Sabor, i svi. Izići ćemo i sa nekim neugodnim stvarima, ali moramo, i ja sam zato i pokušao ovdje reći... To da, znači rješeno, istraženo u tom smislu. Istraženo, da. Ovoga, i Borovo selo na pomoć, ali sam zato da se napravi, ako treba, sve na jednom mjestu, samo materijal da se objavlje i da se... Da, zastupnice Sabora, ako je treba napraviti neku knjigu da vidimo šta se rješava. Eto, knjiga je napravljena. Eto, ministre, bivši predsjedniče, da, pokojni, evo izvješće, sve je na jednome mjestu, evo i film. Upravo je to, ništa, političari vole reći, ništa ne smije biti zatajeno. Jer Josip Reichelkir, koliko sam ga znao, a mislim da sam ga dobro poznavao, ne bi to na svoju ruku napravio da nije imao signal iz Zagreba i gotovo sam siguran da je imao mišljenje iz Zagreba da treba ići u oružanu akciju Josip, Borovo selo. Po analitiki knjige i svjedocima koji su svjedočili i Martina i koji su bili na tome sastanku i kasnije u akciji, upravo je razvidno da je što je po funkciji? Pomoćnik zapovjednika postaje Vukovar Mika Turudić. Uvijek moram krenuti od početka da bi došao na cilj. Mika Turudić je upravo nazvao Josipa Reichelkira i rekao mu zašto u Borovu selu se puca po našima, gdje ste vi? Pa kaže, mi smo spriječeni na ulazu od dalja, ne možemo... Uči ovoga, pa jesu se okupili. Pa kaže, okupili su se dalci, svako ali... ima svoje zapovjedi, dodaje, svako ima svoje zapovjedi. Okupili su se Srbi iz dalja i nakon uvreda, malo je bilo ono riječkanje, ali... oni su prošli kroz dalje. Ali 10 minuta to nije trajalo. Oni su prošli kroz dalje sa Bovom. Ovoga, nakon ovoga razgovora, Reichelkir je rekao Miki Turudiću, gledaj to sa vedrije strane. To? Sa, i svako ima svoje zapovjedi, ti imaš svoje, ja imam svoje. Tako je, tako upravo je. To su ključne riječi koje govore o svemu, a te iste riječi u razgovoru između veze je i potvrdio i Martin Matković. Tako da Josip Reichelkir ima jednu veliku odgovornost zbog onoga što se dogodilo u Borovu, upravo radi njegovog inzistiranja i potenciranja. Je, ali on bio u zapovjednom lancu. A gospodin Kir bi trebao se kao načelnik policije upitati ovoga zbog čega je to, a pokojni je. Da, zašto je to tako? Svi su pokojni, nažalost, i Boljkovac i Dogoricija. Moja dužnost bila da ja ovo napravim. Ja sam se davno osjetio pozvanim jer sam vidio da neće niko napraviti i ja sam to odradio, zahvaljujući mojim prijateljima i udrugi specijalne policije. I sad se sve zna. Je li ti nešto lakše sad? Nije. Malo mi je lakše ovoga, ali eto. Što jesi se pomirio s tim da nikad niko neće odgovarati od tih ubojica? Pa u pravilu da. U pravilu da, doće neko novo vrijeme. Neke, jer nema osnove, ono, to smo analizirali u prošloj emisiji.
da su svi oni podvedeni pod zakon o općem oprostu i pod oružana pobuna pa, i da je... Ne, upravo to, ali je da. Propušteno upravo glavne inicijatore krvavog događaja, upravo vojni vrh JNA i vojno krilo srbijanskog MUP-a, oni propušteno je njih procesuirati kroz ovo, jer upravo oni i Brana Crnčević i neki će oni koji su naoružavali, koji su i naoružali upravo mještane Borova Sela. Pokojni neki će tužio Kadijevića, ali ništa. Ba imam ja original optužnicu tu kod kuće, upravo imam, ali je činjenica da mještani Borova Sela nikako sami na čelu sa Šoškočaninom te ne bi mogli organizirati niti izvesni provesti. Upravo je ta činjenica da je taj odred Dušan Silni, Šešeljevci i ostali koji su prešli čamcima i... Dobro, što ćeš utorak? Pa utorak, otiću normalno u Borovo Selo, zapaliti svijeću, staviti vijenac i nakon toga misa, posle mise promocija filma u kazalištu u Vinkovcima i nakon toga druženje sa mojim prijateljima iz rata. Svake godine nešto govoriš, ti si tamo glavni praktički govornik na tom skupu. Drugi su manje više protokolarni, ti si do sad uvijek prozivao institucije da nisu obavile svoj posao kako je trebalo. Činjenica da sam ja uvijek govorio, pozivao, prozivao, podnosio kaznene prijave, napadao i Vrhovni sud Hrvatske, još dok sam bio u Hrvatskom saboru, ja više nemam potrebe govoriti. Ja sam napravio knjigu, napravio sam film, koga to interesira, neka nauče nešto iz toga, ko bude proučavao u povijest, ima gdje šta pročitati. Ovoga može, ako mu se ne da čitati knjigu, neka pogleda film, bit će mu lakše i nek prebaci na drugi program, kao što to inače danas svi rade. Ja sam svoju zadaću obavio, što bi se reklo. Moćni Dunav, taj, još mnoge priče. Izašli smo evo i malo na terasu. Steve, šta je u torbi? U mojoj torbi? Onoj famoznoj koja je ukradena u Hrvatskom saboru presedan, nećete vjerovat, otkrio sam da mi je torba ukradena od čerke Nikole Stevića iz Pelagićeva, a koje su dva strica ratni zločinci, eto to je u Hrvatskom saboru sjedilo i ta je ukradena torba. I kako si došao do nje? Jednostavno, pa ja sam policajac. Aha. htio sam ti nešto pokloniti. Pošto si bio u Borovu Selu, pošto imaš tu tematiku u svojoj emisiji, ovo ti je knjiga Filipa Kojena, Tajni rat Srbije. Ima još jedna kraća ovoga i tanja, ona je Savremeni četnika, isto od njega i na engleskome. Upravo sam te dvije knjige poslao svim saborskim zastupnicima i klubovima. Sa posjetom od mene čestitao sam im Uskrs. Manjincima sam poslao i na engleskome, ako im baš se ne da čitati na hrvatskome nekima. Tako to je malo onako od mene zločesto, volim ja tako. To je inače knjiga koju na nju osvrt daje i Lady Margaret Thatcher, britanski parlament, bivši premijer Velike Britanije, kaže ovako: knjiga Filipa Kojena donosi argumente protiv aktualnih mitova o povijesti Srbije u Drugom svjetskom ratu. Razmatrajući podrobno srpski nacionalsocijalizam i antisemitizam iz prošlosti, ona nam omogućuje da lakše shvatimo kako vladajući mentalitet u Beogradu, tako i korijene današnje tragedije u bivšoj Jugoslaviji. Lady Margaret Thatcher. Svaka čast. Ovo ti jedna hvala uspomena, lijepa. To će ti u emisiji koristiti. Imaćeš ko zna kakovi gostiju, pa eto. Nije ovo zadnja emisija u kojoj razgovaramo o Borovom Selu. Da. Upravo to ti je ta knjiga i htio sam ti još nešto pokazati što je veoma interesantno. Da. A to je da sam ja u Hrvatskom saboru organizirao 6 izložbi. Pa što ću s ove strane da... Dakle, 6 izložbi sa tematikom iz Domovinskog rata. Te su izložbe bile vezane uz 2.5. u Borovu Selu i uz Vukovar. Pošto je za... Borovo. I baš sam slučajno bio kad je prva izložba otvarana. Upravo tako, evo, to je interesantno. Ja sam pronašao put na koji ću dopreti do saborskih zastupnika, da malo promisle, međutim, mnogi izgleda nemaju ni čime misliti. Izgleda se nije baš gužva bila kad se otvorio izložbu, jel? Pa oni su izbjegavali mene,
iz nekih njima znanih razloga, a i meni znanih razloga, jer ja savršeno, ja savršeno baratam povješću u nekim drugim, ovoga, kao knjiški moljac, ovoga, sam bio dosta aktivan. Recimo, i upravo na izložbi koja je bila održana, ona sada pogleda. Koliko je to fotografija bilo tamo prikazano? Pa ovako, evo ovdje se vidi, na izložbi je bilo tematika Dunav, ovo Vukovar, i bilo je, znači, 18. Više, ma ne, pa to je bilo 100 slika iz Vukovara, dakle iz 91. nakon pada Vukovara, nakon 18.11. gdje sam upravo, čim sam došao u prostorije HDZ-a, pozvan telefonom od tajnika Hrvatskog sabora, da gospoda iz agencije Pixel imaju primjedbe na moje fotografije. Dakle, oni polažu autorska prava, agencija Pixel, na moju izložbu, koju sam ja, eto, mojom izložbom, ja sam njiva prava zloupotrijebio, a to su da oni primaju tantijem, ovoga, poznat je onaj naš predsjednik koji je upravo radio na zaštiti autorskog prava, da bi sebi pomogao i njima sličnima. I već sam tada dobio sam mail, dakle, 4 fotografije koje su korištene u sklopu izložbe su fotografije našeg fotografa Srđana Ilića. Srđan Ilić je fotograf Associated Pressa koji je 91. Po padu Vukovara bio u Vukovaru i snimao je one scene hodajući iza srpskih koljača, terorista i djelatnika JNA. Dakle, on je to sve bilježio. I on je zabilježio fotografiju i našega batika kojega milion puta je podijeljena i prikazana, i agencija Pixel se ovdje postavila kao to je njihovo, naveli su sve broj koji je i Vukovar se ve, i ključne riječi Vukovar vojnici, Srđan, foto Srđan ovoga Ilić. E sada, oni od mene su potraživali redovna naknada fotografiji iz Vukovara kolege Ilića za ovaj tip korištenja iznosi 7500 kuna plus PDV. Kaznene odredbe iz naših uvjeta korištenja predviđaju kaznu od peterostrukog iznosa naknade, odnosno iznos od 37.500 kuna plus PDV po fotografiji. Obzirom da ste i koristili 4 komada, ukupna naknada je 150.000 kuna plus PDV. Molit ću vas da se javite hitno kako bismo riješili nastalu situaciju. Ako je 1000 eura naknada za jednu fotografiju, da, onda je za 4 fotografije 4.000 eura. 150.000 kuna plus PDV. Jer to je 37.500 kuna. Ovo je kazna, ne? Ne. Kazna je 37.500 kuna plus PDV. Tako je. A naknada za fotografiju je 1000 eura, ali tako? Da, 7.500. Tako je, pa ne, onda to nije trebalo pisati naknada, nego kazna ovdje. Tako je. Uglavnom, da, kazna bila ovolika. Uglavnom, suradniku prodaje neka Aleksandra Samaržić, ne znam koja je čija i odakle, ali znamo, znači, mi to. Znači 4 milije eura, a onda nema kazne, onda je samo upravo naknada. To, oni su to tražili od mene, ali sam ja tada pogledao, pa zar meni u Hrvatskom saboru kao saborskom zastupniku koji govori o istini iz vremena i događaja u kojima sam i sam sudjelovao aktivno i bio tu i u Vukovaru i svih mojih mrtvih prijatelja, da meni nakon 30 godina neko postavlja uvjete šta ću i na koji način ću ja govoriti, prikazivati, i još da me zato i hoće kazniti po nekim zakonima koje, eto, naše sudstvo, pravosuđe poštuje po neke odluke zakona, i ja sam tu se našao u jednoj nezavidnoj situaciji da izgleda ću morat platiti tu kaznu. Međutim, pošto se ja nisam tako lako htio predati, ja sam stupio u kontakt sa Srđanom Ilićem iz Beograda preko mog prijatelja Vladimir Valdeca, koji eto ima izgleda ima progon od NN osoba u Hrvatskoj državi koji ga tuku kao bivša UDBA što je tukla Hrvate po inozemstvu, i to upravo i kolege njegove. I sad se oporavlja u bolnici. Upravo to, i jedva je preživio, ovo mu je drugi napad, ja ga pozdravljam, on
prilikom i želim mu da što prije ozdravi i da se opet podružimo kao nekada, jer upravo Vladimir Valdec je prvi u svojoj emisiji. Mislim da nije Vladimir, ha? Vladimir Valdec. Valdec? Dobro, nisam, Valdec je sigurno, znamo na koga mislim. Okay. I upravo on je i snimao u Borovo selu prve kadrove iz sa upravo sa četnicima koji su bili jedni od komandanata drugoga petoga. Valdec takav kakav je, on je trebao dobiti zaštitu i od HND-a i od novinara, ali nije. I upravo on je sa Srđenom Ilićem isto porazgovarao i rekao mu je da ću ga ja podneću kaznenu prijavu protiv njega kao saučesnika u zločinima u Vukovaru i prikrivanju informacija, i ovaj čovjek je onda zgranuto odustao od svega i njegovi su stali malo na kočnicu i onda su me kao prostili su me. U biti to je tako. Da, u biti agencija štiti autorska prava, njih ne zanima ko je bio na kojoj strani u ratu, koje nacionalnosti, pod kojim uvjetima je šta snimljeno, njima je bitno da proda ono što može prodati i od toga živi. Sve je novac. Ali, okej. Okay. Bitno je da ste pronašli način kako će se stvar riješiti. Pa, stvarno bi bilo besmisleno zbog izložbe u Saboru tolike novce. Pa da, evo gledajte, otkad nisam u Saboru nije bilo ni jedne izložbe, ako ste primijetili. A ja sam imao godišnje dvije. Charles Bilić, najveći svjetski slikar iz Sidneja, iz Australije, hrvatskog porijekla, koji je upravo vodotoranj milijonske vrijednosti i svoju fotografiju meni dao u Hrvatski sabor da izložim, i ona je tamo mjesec dana bila u Hrvatskom saboru. Posebni kombi ju je dovezao, ona je bila osigurana strašno. I to su bila ta događanja. Sad, ne smiju se izgubiti iz vida, iz tih kalkulacija nikad neke temeljne ni ljudske ni društvene vrijednosti, i gledat baš ono samo novac, jer nekad je to toliko bezdušno i grubo da na kraju narušava ugled te agencije, što onda puno i nanosi reputacijsku štetu, što onda puno žešće štetnije nego da ne naplatimo. Ja sam napravio jednu opet analitiku, ja volim raditi. Znači, mene kad je u kampanji prošli saziv Sabora, kad je sastavljen, kad sam bio na listi, ja sam imao velike napade na mene i na moju obitelj. I tada su neki novinari koristili moje fotografije koje je isto neka agencija slikala u Hrvatskom saboru, gdje ja u biti stojim u saboru, u kravati, u odijelu, a onda su tu sliku koristili blateći mene. Da li su oni tražili iz agencije Pixel naknadu od tih novinara i tih kuća za fotografije mene koje su oni koristili, a od njihovih fotografa sigurno nisu, ali ovo su, pokušali su mi zavezati jezik, ali nije im uspjelo. Ja i pozdravljam, pa knjiga je tu, film je tu, a i vi ste ostali ocrnjeni. Tu je i onaj oklopljeni kamion s početka rata kojeg se nedavno pronašao na nekakvom smetištu. Što je bilo s tim? To sam se morao smijet kad sam pročitao na webu negdje. Pa gledajte, to je bilo 91. U sedmom mjesecu. Nismo mogli baš se kretati slobodno po Vinkovcima i po položajima zbog vatre, da li puščane ili minobacačke i ine druge. Pa sam došao na ideju da napravi jedno okopno vozilo i napravili smo ga od tam 5000 podvoza, gdje smo ga oklopili sa čeličnim limom, normalno 4-5 mm sandvič limom, ovom kumulativnom zaštitom sa jednom kupolom gore koja se na valčićima vrti. Tu je bio ručni bacač kojeg je obsluživao Ljupko Blažević, nažalost pokojni, prije mjesec i po dana je umro, koliko ima. Upravo par dana prije što smo Bobana dovezli iz Zagreba, i to vozilo je bilo i u Vukovaru na mitnici, na položajima i u Bogdanovcima. Nakon rata je ostavljeno pored policijske uprave, smjenom vlasti 2000. godine. Vozilo je pod izlikom da ide u muzej, odvezeno je prvo na otpad firme Polet prevozne. Nalazilo se u Vinkovcima, nismo ni znali gdje je, bilo je zabačeno među starim autobusima. Tu su ga se dočepali sekundarci, prijatelji od mojega
kolege Veljka Kajtazija. Ne znajući da on vrijedi puno više od metala koje je na njemu. Tako je, oni su njega malo demolirali, malo su mu poskidali ovoga, neke dal vrata i prednji dio. I kao takav on je odvežen ponovo drugi puta na restauriranje u Zagreb da završi u muzeju. A ja sam na kraju saznao da on nije završio u muzeju jer sam hodajući po tim muzejima i po Vukovaru i svuda i po Karlovcu na turniju vidio da Bobana nema nigdje. I onda sam postavljao upite i službama i sve, posebno kad sam bio u Saboru, imao sam pristup informacijama i svima ja sam otkrio da se on nalazi u Velikoj Gorici. I kad sam došao u Veliku Goricu, to je bila autofirma Zovak, opet je bio na smetlištu, u njemu je bilo neke stari dijelovi, drugi auta, i podnio sam zahtjev da mi se to vrati. Upravo sam otišao kod ministra Božinovića prije 3 mjeseca i podnio sam u pismeni upit, zahtjev da se to vrati našoj udrugi specijalne policije Krpelj Vinkovci, i to je istovremeno i odobreno i prevezeno je normalno u Vinkovce i u Vukovar. I kad je došlo u Vukovar, šta ćemo mi sad sa oklopnjakom, i dogovorili smo se da ga poklonimo muzeju naš domovinskog rata u Vukovaru, i sad slijedimo restauracije, on će biti u trajnom postavu, pa neka oni koji su ga radili i koga to interesira, povijest Hrvatske, neku biti vidi sa čime smo ratovali i kako. A njegov naziv, mislim da je to upravo i bilo ovoga sporno da on ne bude ni restauriran, upravo je Boban. Jer mi smo ga nazvali Boban i on je ostao Boban i to je tako. I dobro, kakve su to službe u kojima je zaposlen i često prekomjeran broj državnih službenika koji ne vode brigu o ovako važnim povijesnim artefaktima? Pa ja se sjećam jednog službenika iz Ministarstva obrane koji je upravo kada je Miroslav Lazanski pokojni, srpski i komentator i vojni stručnjak, kada je dolazio u Zagreb u emisiju kod Aleksandra Stankovića Nedjeljom u 2, da je upravo on je došao u nedjelju, a u petak su nestali dokumenti o obrani Republike Hrvatske iz Ministarstva obrane, dakle od nekog, isto, da li je taj bio Srđan Jovo radi, kako se zvao, ni ne znam. E tako je. Upravo takovi ljudi nam rade na mjestima koja bi bila u pravim nakon rata stvorenim državama predviđena za one iz rata nazvane druga karijera, posebno znači prema stručnosti, ne prema podobnosti, ne prema broju terena ili ne znam šta, ali da imamo pametne, kvalitetne, umne ljude, odane Hrvatskoj i Hrvatima na takovim mjestima, to bi bilo malo drugačije. A mnogima od vas je ta druga karijera u stvari mirovina, namijenjena vam je mirovina da ne smetate ovim nadolazećima i da oživite svoj život sa strane. Gledajte, dakle ja sam u mirovini. Iz mirovine sam podneo oko 57 kaznenih prijava točnije. Ima tu i za Šretera, ima tu i protiv Milorada Pupovca, ima tu protiv svašta. I protiv srpskih novosti. Naravno da sam izgubio. Moje djelovanje se nije zaustavilo na domovinskom ratu. Moje djelovanje je da sam otišao iz mirovine i u Hrvatski sabor. Podnosio sam zastupnička pitanja. Radio sam izložbe. Napravio sam knjigu, napravio sam film. Ja prije rata sam radio tenkove u Đuri Đakoviću. Ti si aktivan i u poljoprivredi na svom imanju. Jesam, naravno. Nekem ugostiteljsko-turističkom smislu i puno uzgajaš i ono, imaš raznih aktivnosti, ali mnogi ne. Mnogi ne znaju kuće sa sobom i onda im se PTSP pojačava samo zbog te neaktivnosti. Ne znaju kako da se osmisle život. Nismo svi isti. Je li ikad bilo govora o tim problemima na vašim braniteljskim sastancima? Da, pa upravo to su po projektima smo to radili upravo. Nema bolje lijeka za PTSP nego imali smo kad su ljudi aktivni. Imali smo radionice upravo na kojima se radilo sa PTSP-om i sa tim našim vremenom i kako ispuniti ovoga naše vrijeme, naše živote, da to bude kvalitetno. Pa imamo mi i udruga koje upravo skrbe o braniteljima od posebnih potreba. To je i naš Željko Miškulin, moram ga pohvaliti.
koji uporno obilazi i pomaže hrvatskim braniteljima. Da, ali ovo bi bio najbolji recept da ih se stavilo u funkciju u nekim javnim službama gdje će onda imati pravilan odnos ne samo prema povijesti nego i prema mnogim drugim stvarima. Velika je greška što smo mi svi branitelji rascjepkani u tisuću udruga i razno raznih podudrugica i već se i nove se stvaraju udruge. Pa upravo to da mi ne bi mogli s jednog mjesta djelovati. Ja sad recimo znam da u nekim udrugama postoje predsjednici koji uopće ne dolaze niti iz izvorne grupacije ljudi koju predstavljaju i ne znaju ni o čemu govore, mnogi lažiraju. To je strašno šta se je napravilo sa jednom, ja mogu reći, zdravom populacijom. Nisu svi iz rata izašli, ako su je izišli hendikepirani bez udova, ali ostala je glava i mozak. Dakle, nas se je moglo iskoristiti još uvijek. I još uvijek bi se moglo. Ali se nije željelo? Pa oni koji su to osmislili, tako, mislim da su polu uspjeli. Dok god ima jedan i taj jedan razmišlja na svoj način. Ko je rekao ovaj Stojić, ili kako se zove onaj komentator jedan političkih aktualija na svom portalu, pa onda mi često to izleti u mobitelu, da je od sadašnjih, koliko još ima, nekih 420-30 tisuća branitelja živih, da on tvrdi da je samo 100 tisuća uistinu bilo u ratu i da su autentični, a da je 300 i nešto tisuća fake branitelja. Pa mislim da je i previše i 100 tisuća. Ja mislim da je 5%. Bilo u stvarnom ratu, u postrojbama, a i od tih 5% opet moramo i to malo smanjiti, oni koji su bili u prvim redovima, koji su upravo bili u krvavim fajtovima, u probojima, u glavnim pravcima napada ili obrane, upravo je to. To je stvar. Da. Zašto nismo nikada dobili neki spisak dezertera? Ja znam da u mojoj specijalnoj policiji se vodi da je kroz jedinicu u kojoj sam ja bio nakon 2.5. pa do 1997. gdje sam bio u svim akcijama, da se vodi da nas je bilo 500 da je prošlo kroz jedinicu. Pa naravno da i piše 500 kad ja nisam vidio taj spisak. Nikad ja nisam dobio na uvid da vidim koji su ljudi uopće prošli kroz moju jedinicu. Koliko je stvarno bilo? Nas. Nakon Borova sela bilo nas je 15 prvih mjesec dana, pa onda nas je došlo do 40. Već od 40 je pola izranjavano bilo. Do priznanja nas nije bilo 35 u slanome stroju. Nakon priznanja, točnije tamo 92. smo popunjavani, dakle, iz policijske uprave, oni koje niko nije htio u svojim stanicama i popunjavali smo se sa pričuvom i to je tako funkcioniralo. Dakle, ja sam to rekao i mom generalu. Ja nisam do 92. znao kog mi imamo u Zagrebu. Ne, nisam znao. Imali smo ono oružje koje smo zarobili, koje smo uzeli policijskoj upravi i bacani smo od punkta do punkta, nismo imali vremena ni da se odmorimo, posebno mi koji smo živjeli na prvoj crti. Kod nas najveće popunjavanje je nastalo, dakle, nakon pada Vukovara i nakon pada Jankovaca. U biti tada sam dobio 20 Jankovčana iz mjesta Jankovci kad su pali. I to je to, ovo kasnije je bila kozmetika. A kasnije je bilo, dođe, bude par dana pa ode. Pa kad je došao Velebit, onda je bio odljev, znači mobilizirani su, pričovni sastav su došli, dođu na Velebit, odrade jedan teren ili pola, razbole se na pola i bježanija. Nema i više. To se nije moglo ni kontrolirati. Ja sam dao 30 otkaza, neki su mi rekli hvala, neki se nisu nikad naljutili, ovi drugi šute i to je to. Suzuki Vitara Hybrid. Za tebe, mene, nju, njega, za sve. Suzuki. Tvrtka.
Tvrtka Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips, stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan. Steve, jel tebi završila politička karijera ili imaš još drugo poluvrijeme u vidu? Pa onome koje je naučio da ratuje, njemu to nikad ne može prestati. Možda on i je tjelesno aktivan, ali to mu je u glavi, to je u njemu i on će uvijek ostati. A politika je nastavak rata drugim sredstvima? Upravo to, politika je najlakši oblik ratovanja. Kao što je, Tuđman rekao da je sport nastavak rata drugim sredstvima ili vođenje rata drugim sredstvima, ne znam, tako nešto, kad je nogomet bio u pitanju, da. Čini mi se. A šta je sa onom hrvatskom stražom? Tu si bio s bivšim ministrom Vekićem u toj stranci, je li to postoji još? Pa gledajte, ja sam upravo i registrirao hrvatsku stražu u Zagrebu, nosio sam statut i ostalo što je trebalo, naravno uz ministra Vekića, Ivana, koji me je poslao da to odradim. Znači, ja sam bio u Hrvatskoj straži i pokušali smo okupiti jedan najkvalitetniji, najčestitiji hrvatski dio hrvatskih branitelja, hrvatskog tkiva. Međutim, mi smo napravili i dobra je stranka bila i vođa je bio dobar, lider pravi, potkovan znanjem i svime što treba imati. Jedan častan čovjek, međutim, izgleda da nismo bili prepoznati u tome trenutku, pa se sada čudim ovoj poplavi desnih stranaka i sa svih strana iz hrvatske braniteljske populacije, koji nisu dakle u tom trenutku prepoznali jednoga takoga čovjeka. Jedan takav statut napisan čestit, koji je upravo i trebao biti primjeren našoj populaciji i jednom pravom, kvalitetnom predstavljanju i ciljevima koje su. Taj bi čovjek sad za neke svoje čine platio 700 do 4000 eura. Naime, sjećam se onog prosvjeda ispred Osječkog zatvora, gdje su bili zatvoreni sisački političari vezani uz rat, pa ih se sumnjičilo za neke ratne zločine. I onda je Vekić na tom prosvjedu bio jedan od glavnih govornika i kad je svirala himna, neki su se držali za srce, neki su imali ruke dolje, a njegova ruka je bila ispružena prema nebu. Onako koso, kao što je bila prije 70 godina. Tamo u nekim danas puno razvijenim zemljama. Jako interesantno, ali ja mislim da je u tom trenutku ministar Vekić nekoga pozdravljao ili je stavljao zaštitu od sunca, jer upravo nam je sunce jako udaralo. A možda i kukuruz mjerio, koliko je te godine narastao? Ja sam upravo govorio na tome skupu za pokojnog Đuru Brodarca, isto bio sam na pozornici. Što nisam baš primetio tako. Imam ja fotografiju. O da, ja fotografsko pamćenje imam. A da, ali baš u tom trenu kad se on štitio od sunca, ja mislim ja to snimio baš. Da, da. Da, u jednom trenutku mu je čak i pozdilo malo i upravo sam ustao. Ja sam ga i pridržao sam ga sa strane, s desne strane sam ustao i ja sam ga tu pridržao. To mi je u stvari šlagvort da te pitam kako ocjenjuješ uopće podizanje kazni za takve čine. Dakle, ruka na zihal će svakako biti sankcionirana tim kaznama, kao i pozdrav ZDS. Kažu ZDS je zdravo drug Staljin. Pa gledajte, jedna stvar. Opće je poznato da sam ja u Hrvatski sabor donio sliku pokojnog hrvatskog ratnika francuskog porijekla, dakle našega Žana Mišela Nikolijera, sa njegovom košuljom na kojoj je amblem HOS-a legalan, legitiman. To neće biti sankcionirano, ali... Ja sam to donio. Pa gledajte, jedna stvar, ja u biti, ja da sam poštivao sve zakone, ja ne bih bio u sudskim procesima već 10 godina.
Dakle, nekad sam pjevao u Stani Bane Jelačiću, pjevao sam svašta koji svi u to vrijeme, a onda jednostavno sam primijetio da više ni ne pjevam. Ne samo te pjesme, već i druge pjesme. Ne pjevam ih više. Ja sad samo gledam, promatram i razmišljam. Više mi se ni ne pjeva. Jel te smetaju sad te nove kazne za spominjanje nekih ustaških simbola? Mene smeta glupost. Pored svih spoznaja, pored svih znanja, pored svih dokumenata, argumenata, svjedoka, mene smeta stvarno glupost. A što je glupost? A glupost je da smo mi imalo čestita zemlja. Mi bismo prerovali Jasenovac do dubine 10 metara. Svaki centimetar bismo prosijali kroz sva sita i vidjeli bi u biti čije se kosti tamo nalaze. Što je rekao jedan ministar Artuković. Ja znam kad je silazio, kad su ga nosili iz aviona, bio sam dečkić neki, 16 godina. Moja baka je plakala u tom trenutku. Ja, moja baka je Zagorka došla iz Gornje Bistre, ispod Sljemena. I mnogi se sjećaju tih vremena i pamte. Jedna stvar je... Što je rekao? Ovdje počiva moja vojska. Po dugmadi ćete ih prepoznati, a to je sigurno. A ja imam dokumenata hrpu i o tome logoru Jasenovac koji je radio nakon 45. i 6. i 7. Pa imam isto i dokumenta gdje se jednom u tovarišu drugu zubi traže. Da mu se izuzme iz onoga što je pokupljeno, pa između ostalog da ima loše zube, pa da mu partizan neki tamo njiho, da mu se daju zubi. Pa sele su mu zubi od ustaše. Čudan smo mi narod, mi to sve znamo, a ništa ne znamo. Znate šta je interesantno? Ja sam jednom zastupniku rekao u Saboru da je njegov stric Sleđo ubio dva hrvatska vojnika u Malom Lošinju. I on se zove, njega zovu krvavi kapetan, Vladimir mu je ime, on živi u Beogradu. Još uvijek je tamo. A njegov zastupnik mantra tamo, uzdiže se do nebesa u Hrvatskom saboru. Dobro, nije čovjek kriv za svog strica. A nečiji otac iz Hrvatskog sabora je usumnjičen da je ubio svećenika Živkovića iz Podvinja. Znate, onda je došavši u Zagreb, uzeo četverosobni stan preko puta bolnice traume u Draškovićove. A toj obitelji se gubi svaki trag u podsljemenskoj zoni. I kad sam ja to njima znao reći iz prve ruke, onako, ovoga, to, ili recimo onome poznatome Beusu Richembergu, ovoga, poznatome Njemcu, a ja imao sve o njemu, i ko je, i šta je, i koga je prijavljivo, i kako je Kler, don Živka Kustića, svako izvješće njegove sam ja imao. I oni su tamo u onim kravaticama koje su mijenjali prigodničarski, glumatali hrvatskome narodu. I onda kažu, Steve je nekulturan, nekolegijalan, ne druži se, pa sa takim ljudima, i neću da se, bolje mi je sam, evo su na ovoj klupi sjedi gledati u Dunav, nego s takima i da jedem, pijem, i da posle pljunem u gledalo. Nema šanse. Evo, jel ti žao što si bio u Saboru? Želiš li još jedan mandat? Ovo iskustvo koje sam imao u Hrvatskom Saboru je jako veliko. Jako veliko. Ja sam izuzetno zadovoljan. Finansijski to je nula bodova. Ja sam propošto sam tamo išao koji neki, ja znam isto neke koji su propali, znam neke koji su postali gospoda, završili škole i diplome, dobili sve. Eto, ja sam došao kući. Ostao sam i bez traktora i bez ono stoka i konja i ovaca i svinja što sam imao, ponovo to vraćam u nekakav... A dobro, je li vrijedilo? Vrijedilo je. Vrijedilo je... Ali nisi ostvario što si želio? Neka postignuća, neke političke promjene, nešto? Neku istinu otkriti, utvrditi? Pa to da, su bili motivi, ne? To su velike i dugotrajne zadaće. Recimo ova sama knjiga Sjeme zla, Borovo selo. 30 godina mi je trebalo da prikupim sav materijal i da se usudim uopće da izdam, a da ona ne bude polovična, površna, temeljita i da se mora nadopunjavati. Znači, dok to nisam postigao, ja volim malo savršenstvo i neko da se to napravi. I ovo će upravo, mi biti draga uspomena, ali da bi mi moji potomci vjerovali da sam dobio od tebe, a mogu bi ti i potpisat? Mogu bi nešto napisati. A nisam ja napisao. Nema veze, tvoje poklon, ajde. Ajde. Inače,
kad Cohen bude došao, onda ću i njega zamoliti. Inače, ovo je knjiga Filipa Cohena koja u 97. nije izašla na jedan primjerak. Ja ne znam zašto. Evo putem isto zahvaljujem jednom divnom, prekrasnom čovjeku koji je rekao, ja ću ti pomoći da izdaš. A znate na koji način? On je poznat čovjek u Hrvatskoj, biznismen jedan. Pitao me, da li si nekoga zamolio da ti pomogne da napraviš tu knjigu od Cohena, da je natiskao? Pa rekao, nisam. Pa rekao, kako si došao do mene? Pa do mene na preporuku. E sad kaže, pošalji svim tajkunima koje nađeš. Pa da vidiš ko će. I da vidiš ko će ti odgovoriti pozitivno. Ja sam poslao na 20 mjesta da mi sponzoriraju tu knjigu za udrugu. Niko mi nije dao ni lipe i onda je on rekao samo pošalji predračun ispred udruge i platio je kompletno. Koji to? Neću da kažem. A mislim, vrijeme je. Čovjek bi vjerojatno volio. Čovjek je samo zatajan i odakle? Stariji gospodin. Iz kojeg mjesta? Iz Hrvatske. Iz hrvatskog srca. Šta ćeš mi napisati? Hvala ti što pamtiš. Zlo i dobro. Što zlo prozivaš, a dobro, potičeš. Odlično. Ovo je više nego što sam očekivao. Imam problem, ja brže pišem nego što razmišljam. Mm-hmm. To kažu da je svojstvo nekih tamo. I koji je danas datum, 26. ili 7. Koji je danas? Čekaj, 20. Eto, imam 27. 27, da. Evo, prijatelju. Evo, još jednom, hvala na razgovoru, hvala na knjizi. Hvala tebi. Gleda se večeras. Već brzo. Odlično. Dobro. Eto nas. Dokumenata, podataka. Gledao sam obljetnicu Jasenovca. Skoro sam se rasplakao da nisam znao ona svjedočenja. Mogu biti istinita, ok. Mm. Ali ono pretjerivanje, ubijanje u pojam, uživo, kompletan prijenos od A do Ž. Pa se sjetim Borova Sela i Vukovara kod obljetnica kada prikažu samo letimično onako neke stvari. Da. I ja bih rekao kako su ubijeni redarstvenici i na koji način u centru Borova Sela, ali u kameru i da to bude prijenos. Jer znate da nikad nisam bio u emisiji Veterani mira? Ne, ne mogu. Nikada. Ni kao predsjednik udruge specijalne policije već od 2005. Pa kako to tumačiš? Nisam bio ni kao saborski zastupnik branitelj, ni kao predsjednik krovne udruge specijalne policije, ni kao priređivač nakladnik sjeme zla. A šta misle, pa ćeš tamo napraviti incident neki? Pa nisam im ja Lazanski, nisam ja Šešelj, pa ja sam Hrvat. Možda zato. Društvo... idemo u Osijek, moramo to smontirati. Ajde. Za praktički 2,5 sata ide emisija. Budi pozdravljen, hvala ti što daješ priliku ovakvima koji, pa i ne pate baš, vidiš da i ne patim baš za promoviranjem, promocijama. Meni ti je, ja sam se nekako pomirio, radim svoje... Evo, čuo sam ovce, prije sam išao vama. Kad sam s tobom razgovarao, možda si i čuo ovce. Da. Oko mene. I to ti je meni interesantno, znaš. Imam jednog ponija i onda s njim se igram, malo ga školujem, to mi je za unuku i tako,